put u ovoj znate, svi da imamo malo, ja mogu reći, dobar košarka je problem, a ovi ostali sportovi dosta dobro i dalje stoje i uspjeha neki ima, a košarka nek se prilogu, ali će se prilogoditi neki novi. A dobro, mislim, košarka će ja se nada i dalje igrati, u širokom stvoreni su uvjeti da se košarka igra u širokom prijegu, sad to će to biti liga neka, jer realno da mi budemo u mjeto, možda cijela priliku će nas načerati da budemo realni. Ali hvala Bogu da u širokom prijegu imamo ljudi koji podržavaju sport i to je čovjek dobro da nije toga, ne bi bilo i dosta dobro što je sve se događalo u sportu. Evo, malo se prašimo, digli oko priznanja na vijeću, da bi put Zdravku Mamiću čujem komentara svakakvih. Ja smatram da Zdravko Mamić nije negativna osoba, a što on voli nekad i napraviti ono što ne mora, to je njegov problem. Sigurno da za sport on radi to onako inače, radi se u svijetu, vjerovatno meni su te stvari nelogične i otkud i kako, ali to znači će reći, a druga ja se to neće suđivati nekoga zato što je neko napravio dobru kuću, a rekao mi se da je nije mogao napraviti. Neko stražu i na granicu. Mi na prijedlog ljudi iz kluba smo to izvazvali, oni koji su meni poznati da podržava naš nogomet i klub 10 godina, to nije mala stvar i to je više od tog novca. Toga je on nas u Zagrebu i klubova, Hrvatska je izgledala, ali baš u širokom brijegu i ništa nas to ne košta. Nema veze, sam upoređivate doktora Gilju i Branića, priča za se. Svaka zlata glazbena škola je za sebe priča i ovaj Milija Sesa je isto priča za sebe, to ne treba vezati jedno za drugo. Tako da mislim da tu nema. Ako će Mamića tamo i osuditi za neke stvari, to nije naš posao. Mi dajemo priznanje nekako za ono što je pomogao nama. Ne nasjedam, mislim da te priče o nogometu su ispolitizirane i Hrvatskoj. Iako ja kažem, ne mogu ja govoriti o sportu i o tom što se događa o sportu, nisam u tom baš upućen, pa neka vidim. Ja sam osjetno na ovo, sva četiri dobitnika su imala svoje polje na kojima su dobili ta priznanja, sva četiri različita polja, a znači ne mogu se nikako povezivati jedan znanstveni doktor sa gospodinom Mamićem, on dobio na sportskom polju za suradnju sa nogometnim klubom Široki Brijeg, ovi je Gilja je dobio, profesor doktor Gilja je dobio priznanje na osnovu dugogodišnjeg suradnje sa Medicinskim fakultetom i Mostaru, njegovom doprinosu razvoju toga fakulteta i pomaganje našim ljudima koji dođu na liječenje u Zagreb, Širokobriježanije i tako dalje. Isto tako Milijan Sesanja svoja. Glazbena škola smo nazad mjesec dana govorili, imali smo prezentaciju rade glazbene škole i suvišno govoriti o toj instituciji, ona je doprinjela razvoju Širokog Brijega, pa čak i ugledu Širokog Brijega kroz nastupe razne u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i tako dalje. Znači, svaki je na svome polju zaslužio to priznanje. To priznanje je potvrdilo najprije povjerenstvo za dodjelu priznanja, a onda i svi vijećnici. Znači, nije bilo, ja mislim da je samo jedan suzdržan bio vijećnik u glasovanju za dodjelu tih priznanja. Znači, bilo je gotovo jednoglasno, sva priznanja su jednoglasno donijeli. A ima ljudi još koji zaslužuju, jer će doći na red, ima ljudi koji ne može se sjetiti i
koji se ne sjeti na ih, evo, pricira ovamo kad je ovaj, naš natječaj, tako da odnalazamo sve jedno i jednu godinu podijeliti priznanje i zaslužne ljude.